U današnjim vijestima pogledajte. Natječaj Zagrebačke županije za sufinanciranje projekta korištenja obnovljivih izvora energije traje do ponedjeljka. Natječaj Zagrebačke županije za sufinanciranje obnovljivih izvora energije traje još do 17. lipnja. Iz Zagrebačke županije pozivaju sve zainteresirane fizičke osobe da se jave. Sufinancira se 50% ukupnog iznosa, odnosno do maksimalnog iznosa od 15.000 kuna po kućanstvu. Ovom prilikom sufinancira se ugradnja 15 solarnih kolektorskih sustava za pripremu potrošne tople vode i 35 kotlovskih sustava na biomasu. Potrebne obrasce možete naći na stranicama Zagrebačke županije te na stranicama Regionalne energetske agencije Sjeverozapadne Hrvatske. 15. lipnja na šetnici kardinala Franje Kuharića od 9 do 14 sati udruga Šapica se predstavlja u sklopu dana otvorenih vrata udruga. 15. lipnja u dvorani ŠRC Zabrešić s početkom u 11 sati udruga navijača Divlje svinje organiziraju humanitarni malo nogometni turnir Zajedno za Mašu. 15. lipnja od 10 do 16 sati udruga Eko Zaprišić otvara svoja vrata predstavljanjem projekta Gradski vrtovi u prostorijama udruge Vladimira Novaka 23. 15. lipnja u golf centru Novi Dvori održava se golf turnir Erste Bank Open. 15. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19.30 održava se Zaprišićka revija đaka i studenata glazbe.